Dragi moji gledatelji, današnje emisiji ću vam preporučiti jednu izvanrednu biljku za probleme sa gornjim dišnim putevima, za imunitet, ali specijalno ćemo govoriti za sve vas koji imate kontinuirano kroničnu sluzu nosu, grlu, ždrijelu i koja vas kontinuirano muči, jer ova biljka ima mnoge zdravstvene blagodati. Veliki broj vas za ovu biljku nikada nije čuo, a saznaćete sve u današnjoj emisiji. Na kraju emisiji ću dati čaj koji ćete piti svaki dan i onda ćete prirodno poticati izbacivanje sluzi iz vašega tijela. Danas sam preporučio biljku koja se naziva Boneset ili Eupatorium perfoliatum. Poznata i kao resnik. Ljekovita je biljka sa bogatom poviješću korišćenja u tradicionalnoj medicini. Ova biljka posebno je cijenjena zbog svojih antivirusnih, protuupalnih i dijaforetskih i imunostimulirajućih svojstava, a koristi se u liječenju prehlade, gripe, groznice, probavnih svenitnji i infekcija. Iako je manje poznata od nekih drugih biljnih lijekova, Boneset je stoljećima služio kao moćno sredstvo za liječenje raznih bolesti. Prema Marku Pedersenu, kemičaru, specijaliziranom za biljnu kemiju, Boneset se ne duguje svoju djelotvornost samo jednom spoju, već je rezultat sinergije svih njegovih fitokemikalija. Ako tražite prirodan način jačanja imuniteta, borbu protiv infekcija, poboljšavanju probave i puno toga, ovu emisiju jako dobro gledate. Ova biljka ima nevjerojatne blagodati i opet napominjem, svi vi iz Hrvatske, iz Europe, iz Azije, Amerike, sve ove biljke što vam ja govorim imate danas kupiti na dućanima zdrave hrane. Njih najčešće ne možete naći u vašim ljekarnama ili nekakvim lokalnim dućanima, jer oni takve stvari nemaju. Međutim, vi koji se malo potrudite putem interneta možete kupiti bez problema ovu biljku. Samo lijepo slušajte, ova biljka je izvanredna za jačanje imuniteta. Kako Boneset pomaže imunološkom sustavu? Prije svega potiče lučenje interferona, proteina koji igra ključnu ulogu u obrani tijela od virusnih infekcija. Sprečava replikaciju virusa i pomažući tijelu da se brže oporavi. Stimulira proizvodnju bijelih krvnih stanica koje su ključne za borbu protiv patogena, a poboljšava opću otpornost organizma na bakterijske i virusne infekcije. Priprema. Koristite čaj ili tinkturu kod prvih znakova infekcije kako bi potaknuli imunološki sustav. Ako me lijepo slušate, moji dragi gledatelji, vidite kako lijepo, krasno, promuklo priča. Ja sam sad u fazi kada sam dobio, nažalost, gripu i sad sam na nekom drugom danu oporavka, ili možda trećem danu oporavka od gripe, pa dosta teško pričam, ali ova biljka je izvanredna upravo kod ovih virusnih infekcija. Kad dobijete prehladu, viruzu, gripu, pijete čaj od Boneseta i ove virusne probleme ćete rješavati na prirodan način, pa nećete biti ovako promukli kao ja danas. Isto tako ću vam preporučiti da prirodno snižava temperaturu i olakšava groznicu. Iako je groznica prirodan način na koji tijelo ubija viruse i bakterije, previsoka temperatura može biti opasna. Boneset se od davnina koristi kao prirodni febriluk, sredstvo za snižavanje temperature, jer potiče znojenje i izbacivanje toksina iz tijela. Kako Boneset snižava temperaturu, djeluje kao dijaforetik, potiče znojenje i ubrzava proces hlađenja tijela. Stimulira perifernu cirkulaciju i omogućuje bolju razmjenu topline. Izbacuje toksine iz tijela putem znoja, ubrzavajući oporavak. Kako koristiti Boneset kod groznice? Pripremite topli čaj i popijte ga prije spavanja kako biste potaknuli terapeutsko samoznojenje tijekom same noći. Najčešće kod ovih virusnih infekcija, prehlade, gripa, ovih prvih par dana bude teško, temperatura bude visoka. Specijalno je bitno da vi tokom noći lijepo i krasno spavate i da još ako je moguće na prirodan način smanjujete temperaturu. Zapamtite, Boneset prije spavanja popije se čaj, pomoći vam smanjivanju temperature i ovih problema kod dišnih puteva. Isto tako možemo reći da ova biljka podržava zdravlje probave i detoksikaciju. Boneset nije samo biljka za imunitet, također ima značajne probavne prednosti. Zahvaljujući se ekskretenskim laktonima potiče proizvodnju probavnih enzima i protok žući, što poboljšava rad jetre i crijeva. Kako Boneset poboljšava probavu? Stimulira probavne enzime olakšavajući probavu hrane. Potiče rad jetre, poboljšavajući eliminaciju toksina. Djeluje kao blagi laksativ, olakšavajući pražnjenje crijeva. Pomaže u eliminaciji parazita u većim dozama. Kako koristiti Boneset za probavu? Pijte čaj ili tinkturu. Pomaže kod probavnih tegoma, posebno nakon teških obroka. Isto tako želim vam reći da u biljku još ima mnoge druge zdravstvene blagodati. Zašto vam ja, moji dragi gledatelji, svih ovih
jako dugo godina govorim o prirodnim lijekovima jer ja u svojoj praksi danas primarno pomažem pacijentima na ovaj način. Mi naravno da koristimo određene medicinske metode, međutim nema ništa bolje od zdravog načina života i prirodnih lijekova. Cijela planeta ima desetke tisuća biljaka koji pomažu u svim mogućim bolestima, samo što mi nismo dovoljno educirani i nama su to realno zabranjena znanja. Međutim, za sve vas koji pratite mene i ovako slične osobe, tu smo da nam pomognemo, čak i ovako bolesni u jednom danu da vam pomognemo da bude malo lakše u vašem životu. Ajde, molim vas, zapamtite ovo, moji dragi gledatelji. Bolest se kroz povijest bio važan lijek u narodnoj medicini. Evo mi jedna legenda o Mititradu Eupatoru. Mitridat Eupator, kralj Ponta, koristio otrovne biljke za izgradnju imuniteta. Jedna od tih biljaka bila Eupatorium, rod koji pripada i Boneset. Podrijetlo imena Boneset dolazi od naziva koji se naziva groznica loma kosti ili denga groznice, bolesti koja uzrokuje jake bolove u kostima. Bonecet se koristio za smanjenje bolova i groznice. Isto tako, čak i američki indijanci su koristili ovu biljku, izvanredna situacija. Ono što vam hoću reći, vi danas imate super jednostavno kupiti Boneset u formi čajeva. Može biti korijen i slično, ili ćete uzimati tinkturu. I onda ćete između ostalog ne samo rješavati gornje infekcije gornjih dišnih puteva, nego ćete na prirodan i siguran način izbacivati onu sluz iz vašeg dijela. Jer ta sluz često je uzrokovana s ovim infekcijama gornjih dišnih puteva, ali isto tako, moji dragi gledatelji, sa probavom. Veliki broj vas ima kroničnu sloz u ždrijelu, jer ima toga što imate gastritis, reflux kiseline i slično, ili imate ove infekcije gornjih dišnih puteva. Kako ćete praviti čaj? Dovoljno je jedna mala žica suhe biljke, preliti sa 200 ml kipuće vode, ostaviti 5 do 10 minuta, zatim procijediti. Dodati malo meda jer je čaj dosta gorak i piti ga 2 do 3 puta dnevno. Ako uzimate tinkturu, uzmite 2 do 3 ml tinkture, dodate u jedan recimo decilitra vode, dodate recimo 20 do 30 kapi tinkture, promiješate, popijete. I ovo, moji dragi gledatelji, za još jednu biljku koju nikada niste čuli, a savršena je za vaše zdravlje. Svi koji imate informacije o prirodnom izbacivanju sluzi, ajde molim vas, pišite dolje ispod video zapisa. Nažalost, nakon 5 godina vidim da jako malo, a zapravo skoro nitko ne komentira video zapise, što je šteta. Ovaj video zapis, ako ga ne komentirate, ako ga ne dijelite, u roku 1 do 2 dana će potpunosti nestati sa interneta, a mogu bi pomoći tisućama ljudi koji imaju ove vrste problema. Zato ću vas zamoliti, moje video zapise kao i ovaj, ako smatrate da vam je pomogao, podijelite ga na vašim društvenim mrežama, podijelite ga sa vašim prijateljima, ne znam, na internetu, Facebooku, YouTubeu, gdje god, i proširite ove informacije o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima, jer to je jedina šansa da mi pomognemo ljudima da budu bolji, ako to želimo. Hvala lijepo što me pratite, vidimo se drugi puta, lijepi pozdrav. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.